Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Evo što smo vam pripremili. 2016. ostaće zapisana u osječkoj povijesti kao godina kada je nakon pola desetljeća od izgradnje započelo spajanje šetnice gornjega i donjega grada. Nakon Zagreba, Splita i Rijeke i u Osijeku je predstavljen projekt e-policija kojim se omogućuje rad policijskih službenika elektronskim putem u mobilnim uvjetima rada. Jedna od najpoznatijih odgojno-obrazovnih ustanova u Osijeku, treća ili prirodoslovno-matematička gimnazija, obilježava 125 godina postojanja. 2016. godine Osječka će šetnica biti produljena za dodatnih 500 metara. Riječ je o tek prvoj od četiri planirane dionice po čijem će završetku Osječani u zdravu moći šetati ili voziti bicikla čak do Zelenoga polja. Pod dionica simbolično nazvana Dva mosta prvenstveno će pružati zaštitu od poplava, što je i glavna zadaća djelovanja investitora Hrvatskih voda. Prigodom predstavljanja gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić istaknuo je povijesnu vrijednost projekta kojega je najavljivao u svojoj kampanji, a sada je usprkos sumnjama pojedinaca došlo i vrijeme za realizaciju. Prije 50 godina Radovan Miščević osmislio je jedan od simbola Osijeka, koji naš grad uvelike razlikuje od mnogih gradova koji leže uz rijeku, gotovo 3 km dugu šetnicu. U tom dijelu povijesti našega grada svakako će biti zapisana i 2016. kao godina kada je šetnica produžena za još 500 metara, što je tek početak spajanja s donjim gradom. Mi smo projektirali 4 podionice, od kojih za prvu podionicu imamo građevinsku dozvolu i u sljedećih nekoliko dana raspisat ćemo javni natječaj. Vrijednost tih radova po projektantskom troškovniku iznosit će negdje oko 8 milijuna kuna, sa PDV-om to će iznositi negdje cirka 10 milijuna kuna. Iako je Osječanima spoj donjega i gornjega grada više desetljetni san, to nije prvenstveni cilj ovoga projekta. Ne tako davno, 2013. poplava koja je zadesila Osijek ozbiljno je zaprijetila donjem gradu. Naš primarni zadatak je zaštita od štetnog djelovanja voda, dakle obrana od poplava. Biće izveden zidić koji će biti 1,20 m više od najvišeg izmjerenog vodostaja, tako da dobivamo apsolutnu sigurnost u obrani od poplava, a modernizacija krune nasipa i sadržaje koji se mogu odvijati po kruni nasipa, dakle biciklističke staze i pješačke staze, samo su nadogradnja primarnog projekta obrane od štetnog djelovanja voda. Ili kako je to rekao na predstavljanju projekta u Hrvatskim vodama osječki gradonačelnik, dodana vrijednost koju će Osječani dobiti. Unazad 50 godina, negdje oko 2,8 ili skoro 3 km šetalište je napravljeno. Na isti način do kraja Vrbika preko donjega grada napravit će se daljnje šetalište na razini negdje isto do oko 2,8 ili 3 km. I grad će dobiti i pokazat će se da je to najveća vrijednost, ima ono što drugi u Hrvatskoj nemaju, imaju rijeke, ali nemaju tako uređene obale. Dakle, zaštit ćemo svoje sugrađane, iskoristiti najbolji mogući način da ljudi mogu šetati, voziti se biciklom, mogu se odmarati i ono što je najvažnije, uživati u novom i prekrasnom izgledu grada Osijeka. Zamjenik gradonačelnika Denis Ambruš rekao je kako nije neskromno reći da ovo nije čak ni kapitalna investicija, nego milenijska. Sve ono što će ovdje biti ugrađeno vezano je za priobalje. Priobalje je upravo dostupnost kao javnih površina, javnog dobra, preduvjet za onaj zaobalni, za dio koji će otvoriti novu perspektivu i to kompletnog građevinskog sektora, konkretno na potezu između Svačićeve i Hutlerove, jer tu je i naš detaljni plan uređenja Luka Donji grad, a naravno sa područjem kampusa koji se upravo radi, to će biti potpuno jedan novi dio grada. Po završetku ove prve dionice radovi će biti nastavljeni kroz sljedeće tri poddionice. Dionicu Tranzit, Donji grad i Vrbik, koje su financijski puno zahtjevnije. Sve skupa, da bismo došli do Zelenog polja, bit će potrebno izdvojiti više od 100 milijuna kuna, što ćemo u suradnji sa našim partnerima u gradu Osijeku i uz dobru potporu centralne vlasti kako imamo u ovom trenutku. Nadamo se da ćemo u sljedećim godinama realizirati ovaj projekt do kraja, odnosno uvjereni smo u to. Hoće li ostatak biti financiran europskim ili državnim novcem, potpuno je nebitno ako gradski čelnici imaju kvalitetnu suradnju sa centralnom vlasti, što dokazuje ovaj primjer suradnje sa Hrvatskim vodama, istaknuo je gradonačelnik Vrkić. Podsjetimo, u posljednjih godinu dana Hrvatske su vode isfinancirale obnovu šetnice od stare zgrade vodovoda uzvodno, izgradnju zaštitnog nasipa u Podravlju te zacjevljenje kanala Crni Fok, što je ukupno vrijedno više od 15 milijuna kuna.
Nakon Zagreba, Splita i Rijeke i u Osijeku je predstavljen projekt e-policija kojim se omogućuje rad policijskih službenika elektronskim putem u mobilnim uvjetima rada. Policijski službenici na terenu bit će opremljeni videokamerama kojima će snimati sva potrebna postupanja i događaje. Od 15. listopada svi građani imat će mogućnost svojim mobilnim uređajima snimati događaje te ih putem besplatne aplikacije slati u policijsku upravu Osječko-baranjsku. Projektom e-policija omogućuje se rad policijskih službenika elektronskim putem u mobilnim uvjetima rada. Cilj projekta standardizacija je rada, veća operativnost policijskih službenika, njihov brži i kvalitetniji rad na terenu te racionalizacija troškova. Policijski službenici su opremljeni kamerama radi audiovizualnog snimanja policijskog postupanja. Mogu se nositi, evo, kao što vidite, na dijelovima službene odore, a također se mogu koristiti u službenim vozilima. Cilj, osnovni cilj je korištenja kamera je snimanje policijskih postupanja, odnosno zaštita policijskih službenika od neutemeljenih pritužbi građana, čime se stvara negativna slika policije u javnosti. Cilj je dakako i zaštita građana od eventualnih pogrešnih i protupravnih postupanja policijskih službenika. Kamere se mogu nositi na dijelovima službene odore, a također mogu se koristiti i u službenim vozilima. Imat će i svi terenski službenici prve policijske postaje, kao i prometne policije Osječko-baranjske. Snimke se kasnije mogu koristiti u kaznenim i prekršajnim postupcima, uz uvjet da su osobe koje se snima u određenim situacijama o tome prethodno obaviještene. Ukoliko snimke ne rezultiraju daljnim kaznenim ili prekršajnim postupkom, one će se iz baze podataka operativno-komunikacijskog centra policije brisati nakon 90 dana. Novost je kako od 15. listopada građani događaje mogu prijaviti anonimno putem aplikacije za mobilne telefone. Aplikacije, znači, koju će moći koristiti građani za dojavu policijskim službenicima uz fotografije ili neki događaj, znači može poželjno da budu uključene geografske koordinate i da se pošalje određeni tekst dojave. Upute za korištenje besplatne aplikacije nalaze se u samoj aplikaciji, a za njeno korištenje, odnosno slanje prijave, potreban je pristup internetu. Za sve hitne događaje i pozive i dalje na raspolaganju stari broj telefona 192. Putem pametnog telefona fotografira se određeni događaj, da li se snimi videozapis. Poželjno da napominjem ponovno da imaju geografske koordinate koje se pojavljuju u samoj aplikaciji, da budu uključene i na mobitelu. Potom građani šalje snimku na portal MUP-a. Nakon zaprimanja takve prijave, policijski službenici pregledavaju dostavljeno i mogu naravno ostvariti interakciju sa pošiljateljem. Dežurni policijski službenik potom odlučuje je li dojava građana hitna, redovita ili je potpuno neutemeljena. Iz policije pozivaju građane na još bolju suradnju i korištenje novih mogućnosti elektronskog sustava. Udruga antiterorističke jedinice Lučko 90. i Udruga specijalne policije Slavonski Brod obilježili su 24. obljetnicu proboja hrvatskih snaga prema okupiranom Vukovaru. Na današnji dan 1991. hrvatske vojne snage krenule su u oslobađanje marinaca kako bi olakšali položaj hrvatskim vojnicima u okruženju u Bogdanovcima koji su osiguravali tada slobodni Vukovar. 13. listopada 1991. Hrvatski istok bio je poprište najžešćih napada agresora, pokušavali su zauzeti čitavu Slavoniju. Glavni cilj zauzeti grad Vukovar otežavao je snažni otpor hrvatskih vojnika, među njima i pripadnika antiterorističke jedinice Lučko i specijalne policije Slavonski Brod. Pa emocije su neopisive, kao i uvijek u ovo vrijeme kada dolazi nam i stradanje Vukovara. Naša tri pripadnika su bila poginula u proboju, znači Nuštar, Marinci, Bogdanovci, Vukovar. To je taj bio praznak kojem smo mi djelovali 13.10.1991. godine. A te 1991. cijela je Hrvatska živjela za slobodu. Svi su dali svoj doprinos za neovisnu domovinu. Simbolika je bila takva da je nam poginuo jedan Slavonac, jedan Dalmatinac, jedan Hercegovac. Tako da je to pokazatelj da nas je bilo od svakuda. A htjeli smo dati svoj doprinos oslobađanju prije svega Bogdanovaca koje je bilo tada u blokadi i okruženju, a potom stvoriti uvjete i uvesti druge snage hrvatske vojske kako bi krenuli u proboj za Vukovar. Međutim, u organizaciji na najvišoj razini i po zapovjedi predsjednika Tuđmana mi smo krenuli taj proboj, došli smo do Marinaca i onda smo naišli na veliki otpor. Tu su nam trojica pripadnika poginula, bilo je 7 ranjenih teže i 8 bilo je pripadnika koji su bili teže ozlijeđeni.
Sjećanje na ovu akciju početak je tužnih obljetnica u gradu Vukovaru, vrijeme kad su u prvom planu vukovarske žrtve, no i heroji koji su živote dali za slobodnu Hrvatsku. Početci da tih jednih tužnih obljetnica, pogotovo što je sutra i Sotin, i gdje ćemo odati također počast sotinskim žrtvama. Tako da kreće ta i to jedno tužno vrijeme i vjerojatno isti jedan u tjedan kao i svake godine će to postajati sve teže i teže i za ljude ponaosob, za rašće to unutra nešto što svi mi nosimo u sebi. 91. branitelji su željeli samo jedno, slobodu. Danas s vremenskim odmakom od 24 godine mnogi propitkuju svoju odluku. Pa ja sam isto uvjeren da mnogi branitelji nisu zadovoljni svojim statusom kao pojedinci, da mi tražimo nešto više, ali odnosom prema hrvatskim braniteljima od ove vlasti recimo, iako su i prijašnje vlasti imali svoje greške prema hrvatskim braniteljima, ali cijelo ovo vrijeme mi osjećamo određenu nepravdu, ali kad ste rekli da li bi opet, naravno da bi, i opet bi i naša djeca, i to je jednostavno tako, oni obitelji koji su išli u Domovinskom ratu, i u ranijim ratovima iće opet i to je jednostavno taj križ koji nas prati i uvijek smo vjerni i odani domovini. Odani domovini bili su i poginuli pripadnici antiterorističke jedinice Lučko. Njihove obitelji i danas svaki dan žive sa borbom na za vlastitu egzistenciju. Teško. Kao da je juče bilo i da se desilo. A pa gotovo zato što nakon tolikih godina i tog svega sad proživljavamo veći rat nego što je bio onda. Kad su skupovi neki, to onda se sjete, oni su nas zadužili, oni su naša obaveza, a kad treba, pomoć nema. Evo dijete je nezaposleno. Ipak branitelji su složni. Za svoju domovinu, ako treba, ponovili bi sve opet. Hrvatski seljak dugi je niz godina nezadovoljan poljoprivrednom politikom koja se vodi u našoj zemlji. Stoga su Hrvatska poljoprivredna komora i informacijski sustav Agroklub na adrese političkih stranaka poslali upitnik s ukupno 11 pitanja koja se tiču poljoprivredne proizvodnje. Poljoprivrednu politiku u Hrvatskoj u posljednjih 25 godina mogli bi okarakterizirati kao politiku lutanja bez jasnih i dugoročnih smjernica, koja je dovela do industrializacije poljoprivrede i koncentracije kapitala u rukama nekoliko moćnika na uštrb razvoja malih i srednjih gospodarstava. Brojke su neumoljive. Iz HGK smo dobili podatke za uvoz u prošloj godini koji je iznosio se ukupno 130 milijarde kuna. Od toga je poljoprivrednih prehrambenih proizvoda, pića i električne energije bilo znači 21 milijarda, to su sve proizvodi koji sami možemo proizvesti. Bitno je za istaknuti da poljoprivreda u bruto domaćem proizvodu zapravo iznosi samo 3% što je znači 13 milijardi kuna koje proizvedemo, što je jako malo. Uvozimo osnovne životne namirnice poput kruha, mlijeka i mesa jer trošimo 58% više nego proizvodimo. Odavno je poznato kako Hrvatska ima prirodne preduvjete proizvoditi dovoljno za vlastite potrebe, pa su Hrvatska poljoprivredna komora i Agroklub predstavili 11 pitanja koja su poslana hrvatskim političkim strankama, a u kojima se traže odgovori na najveće probleme u poljoprivredi. Definitivno imamo problem sa obraslim, neobrađenim i državnim i privatnim poljoprivrednim zemljištem za kojeg smatramo da ga moramo riješiti, a na taj način ćemo i povećati poljoprivrednu proizvodnju. U novije vrijeme kako smo ušli u Europsku uniju vidimo da i burze koje su u okruženju nude daleko veće otkupne cijene nego što je to u Hrvatskoj. Dakle, očito se nešto u Hrvatskoj događa, da netko itekako koči trženje tih poljoprivrednih proizvoda jer je svjestan da obiteljska gospodarstva nemaju skladišne kapacitete, da ne mogu čekati sa nekom boljom tržnom cijenom. Uništavanjem te primarne proizvodnje ostali smo bez proizvoda s dodanom vrijednošću, no to nije jedini uzrok nekonkurentnosti domaćih proizvoda u odnosu na inozemne. Držimo da stopa od 25% PDV-a prvenstveno u primarnoj i kasnije u prehrambenim proizvodima je doista prevelika, jer sve države u okruženju imaju izuzetno 2 i 3 puta niže stope i onda kako može biti hrvatski seljak konkurentan kada su porezne stope daleko i po 3 puta manje, dakle konkurentnost bez te mjere apsolutno neće doći u obzir.
Selo u Hrvatskoj sve je starije. Od 176.000 poljoprivrednih gospodarstava, nositelji manje od 18.000 njih su poljoprivrednici mlađi od 40 godina, što je jedva 10%. Imali smo jednu mjeru u ruralnom razvoju koja je na neki način stimulirala da stariji nositelji gospodarstava odlaze prijevremene mirovine sa tim ciljem da se mladi preuzmu gospodarstva. Poljska je tu izuzetno napravila napredak. Mi ćemo kao komora, dakle, inzistirati u Briselu pri Europskoj komisiji da se ta mjera vrati. Dakle, cilj nam je što više mladih poljoprivrednika staviti u funkciju. Neudruživanje seljaka, skromna suradnja sa znanstvenom zajednicom i slaba savjetodavna služba također su dio problematične poljoprivredne politike, a stranke bi rješenjima za 11 problema trebale pokazati stručnost i spremnost tu poljoprivrednu politiku povesti u pravom smjeru. Lokalna akcijska grupa Vuka Dunav sa sjedištem u Antunovcu u suradnji je sa Hrvatskom gospodarskom komorom, Županijskom komorom Osijek te organizacijama Danube Soja Beč i Danube Soja Novi Sad organizirala informativno i edukativno predavanje na temu proizvodnja soje u Dunavskoj regiji s naglaskom na ekološku proizvodnju soje koja nije genetski modificirana. Međunarodni projekt Danube Soja započet je 2012. a njegov je krajnji cilj unapređenje proizvodnje i prerade ekološki uzgojene soje koja će na kraju dobiti prepoznatljivu zaštitnu oznaku kao regionalni brend ove ratarske kulture. Dunavska soja je jedna respektabilna organizacija koja okuplja proizvođače soje, isto tako i proizvođače prehrambenih proizvoda, mesnih prerađevina koji u svojim proizvodima koriste soju. Ono što je važno spomenuti da je ta organizacija, znači, zadužena za ovo područje koje obuhvaća Dunavska strategija, odnosno jedno područje podunavskih zemalja, na proizvodnju soje koja je bez genetske modifikacije. Znači, tu je tendencija i takva proizvodnja soje bi trebala dobiti njihovu oznaku dunavske soje, Danube Soja, oznaku ekolabela. Cilj toga projekta je bio da se intenzivira proizvodnja soje na podunavskom regionu, koji negdje obuhvaća blizu 1.800.000 hektara koji bi u konačnici trebao biti za 10 godina dati jednu očekivanu proizvodnju od 5.000.000 tona genetski nemodificirane soje. Situacija na ovom području je jako dobra što se tiče potencijala. Želi se poboljšati preradu na lokalnoj razini na način da se cijela regija postane samostalna što se tiče nabave proteina i da se uvoz iz Brazila smanji, na takav način i ekološki jako može utjecati na poboljšanje života i cijele regije. Proizvodnja soje ostalih uljarica u Hrvatskoj je u porastu, baš kao i u cijeloj regiji. Uz podmirenje domaćih potreba, hrvatski su proizvođači 2014. još izvezli soje u vrijednosti gotovo 39 milijuna eura. U razdoblju negdje 2012. 2013. smo imali oko 45-46 tisuća hektara pod sojom, danas imamo 75 tisuća pod sojom i konačan je cilj upravo realizacijom tog projekta da Hrvatska može postići proizvodnju soje na površini od 100 tisuća hektara, što bi u konačnici donijela jednu očekivanu proizvodnju od 250 do 300 tisuća tona soje. Republika Hrvatska ima velike resurse za proizvodnju soje. Dakle, i što se tiče okolinskih uvjeta i što se tiče poznavanja agrotehnike, a ono najbitnije što Republika Hrvatska ima i što je daje komparativnu prednost u odnosu na zemlje u okruženju je kvalitetan domaći sortiment, gdje evo upravo Poljoprivredni institut Osijek ima najveću, najznačajniju ulogu u kreiranju sorti. Projekt Dunavska soja treba rezultirati zaštitom robne marke, odnosno oznake eko soje s ovog područja, te regiju zaštititi od uvoza GMO soje iz Sjeverne i Južne Amerike, posebice Argentine i Brazila. Oznaka označuje da soja koja je proizvedena, to znači proizvedena kao zrno, ali i upotrebljavljena u proizvodima za prehranu životinja, jaja i mesa, da je ta soja iz Dunavske regije, to znači markica ima određenu geografsko područje i da nije genetski modificirana. Dakako da proizvodnja dunavske soje zadovoljava i svu relevantnu regulativu Europske unije, počev od upotrebe pesticida pa do Zakona o poduzetništvu.
Jedna od najpoznatijih odgojno-obrazovnih ustanova u Osijeku obilježava 125 godina postojanja. Osječka treća gimnazija, odnosno prirodoslovno-matematička, sjeća se vremena kada su Osječani 1867. izglasali gradnju zgrade za realku. Mijenjala je ova škola nazive, nastavne programe, ali je do danas sačuvala svoj imidž škole odličnog odgoja i još boljeg obrazovanja, iz koje su potekle i dva Nobelovca. U ovoj su školi mnogi ostavili svoje otiske, kako i ne bi kad zgrada postoji 125 godina, za vrijeme kojih se iz prvotno zajedničke realke izdvajanjem pretvorila u poznatu treću. Osječka prirodoslovno-matematička gimnazija obrazovala je brojne naraštaje, među njima 43 akademika, a i Nobelovce. Ovdje su se školovala i dva Nobelovca, jedan Nobelovac, profesor Prelog, samo dvije godine, i profesor Ružička svih 8 godina. Osim njih školovali su se, evo, djeca će to danas pokazati, i Dobriša Cesarić koji je napisao i jedno djelo posvetio osječkom školovanju, odnosno đakovanju. A za velikanima iz prošlosti trude se ne zaostajati ni današnji naraštaj. Škola je tako na glasovite svjetske olimpijade i znanja iz prirodnih znanosti slala brojne učenike, suverene vladare kemije, matematike, fizike u svojim uzrastima. I sad imamo učenicu koja ide u drugi razred, koja će u 12. mjesecu otići u Južnu Koreju na natjecanje iz kombinacije prirodnih znanosti, kemije, biologije i fizike, te Arvaj koja zapravo, eto, kao jako mlada učenica stiže već na takvo natjecanje. Sve polaznike ove gimnazije vežu međutim bezvremenske vrline, nužne za hodanje u korak sa zahtjevnim obrazovnim programom. Prirodoslovlje, upornost, radinost i na neki način motivacija za dalje. Vrline i kvalitete ostale su iste, program jednako zahtjevan, osnove prirodoslovlja konstantne, ali pitamo se što je s učenicima. Oni, za razliku od Plankove i krioskopske konstante, pokazuju neke promjene. Razlika je o odgoju. Odgoj je prije bio nekako, ja ću reći, kućni zadatak, a danas je to jednim dijelom i zadatak škole, obzirom da oba roditelja rade, da se nešto u društvu promijenilo, da su se neke vrijednosti promijenile, zbog toga ima problema s odgojnom komponentom. No, mislim, ako se s učenicima radi, da će pokazati se u konačnici da su isto tako vrijedni i sposobni kao što su bili i prije. Škola svoju obljetnicu obilježava izložbom, kreativnim ukrašavanjem i prigodnim izlaganjima. Tko želi upoznati prošlost i kroz nju naslutiti budućnost ove ustanove, može to u ovim prigodama. Osječki klub ritmičko-sportske gimnastike Rondo bio je uspješan domaćin 24. pojedinačnog i ekipnog prvenstva Hrvatske u ritmičkoj gimnastici, na kojem je u dvorani Zrinjevac nastupilo 60 natjecateljica svih uzrasta iz 9 klubova. Učenice trenerice Branke Stojković osvojile su ukupno 7 medalja. Najuspješnija osječka gimnastičarka bila je mlađa kadetkinja Nina Šajber, koja je osvojila prvo mjesto u vježbi sa čunjevima te treće mjesto s obručem i loptom. Osječke kadetkinje Inga Rukovanjski i Barbara Šelendić donijele su Rondu drugo mjesto u ekipnom poredu. Uz to, Inga je osvojila drugo mjesto u vježbi sa čunjevima i treće mjesto u vježbi s vrpcom. Barbara je pak bila treća u vježbi sa čunjevima. Srijeda će diljem zemlje biti pretežno oblačna i kišovita, pri čemu je mjestimice moguća i obilnija kiša ili pljuskovi. Značajnije oborine očekuju se ponajprije na sjevernom i srednjem Jadranu te na zapadu unutrašnjosti. Puhat će uglavnom slab sjeverni i sjeveroistočni, u Slavoniji slab i umjeren istočni i jugoistočni vjetar. Jutro će u kopnenoj Hrvatskoj biti toplije nego današnje s temperaturama zraka većinom između 7 i 12 stupnjeva, dok se danju očekuje većinom od 10 do 15 Celzijevih. Na krajnjem istoku mjestimice moguće i malo više. Došli smo do kraja. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.